U luci Pula danas je obavljena primopredaja spremnika za odvojeno prikupljanje otpada za korištenje u kućanstvima na području grada. Radi se o gotovo 20.000 spremnika. Na primopredaji je bila i naša TV ekipa. Radi se o spremnicima volumena od 120, 240 i 360 litara i to za plastiku i papir, a koji će uskoro biti podijeljeni na adrese 8.000 kućanstava te manjim poslovnim subjektima. Spremnici su nabavljeni u suradnji sa Vladinim fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Naime, preko fonda će se u idućih nekoliko mjeseci podijeliti 1.230.000 spremnika za 407 gradova i općina u Hrvatskoj. Za taj projekt, ukupno vrijedan oko 370 milijuna kuna, iz europskih fondova je osigurano 85% spomenutog iznosa, odnosno oko 315 milijuna kuna. U slučaju Pule vrijednost nabavljenih spremnika iznosi gotovo 5,9 milijuna kuna, a sufinancirani su sredstvima fonda u iznosu od 85%, dok ostatak osigurava grad Pula. Novi spremnici za obiteljske kuće i manje poslovne subjekte zamijenit će dosad korištene vrećice. Vrećice smo koristili kao, ja bih rekao, privremeno rješenje do dolaska ovih spremnika i izuzetno smo zadovoljni što su spremnici stigli i ovim putem stvarno zahvaljujemo Fondu na zaštiti okoliša za kontinuirano praćenje svih ovih godina u uspostavi potrebne infrastrukture. Potrebno je reći da nas Fond prati još tamo od početka 2008. sa vozilima, sa podzemnim spremnicima, sa spremnicima za miješani komunalni otpad i evo danas dolazimo do onog posljednjeg elementa gdje će svaki građanin grada Pule moći na kućnom pragu odvajati svoje sirove. Odvojeno prikupljanje otpada putem novih spremnika rasteretit će i Županijski centar za gospodarenje otpadom na Kaštijunu, poručio je direktor fonda Siniša Kukić. Upravo će spremnici koji će biti distribuirani po kućanstvima uz uvjet da su građani savjesno i odgovorno ponašaju i pravilno odvajaju otpad, omogućili da se što veće količine otpada šalju na daljnju oporabu i recikliranje, a samo ono što ne može se oporabiti da dođe na obradu u Kaštijunu. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo svjedočiti ovoj primopredaji i od srca se zahvaliti nadležnom ministarstvu, a posebice fondu, za kojim grad Pula već dugi niz godina ima kvalitetnu suradnju na različitim projektima, istaknuo je pulski gradonačelnik Boris Miletić. Mi smo kao grad započeli značajnije selektivno prikupljanje otpada još prije 12 godina. Nakon toga smo značajnije krenuli u edukaciju građana, posebice naših najmlađih, i sada evo upravo kroz korištenje ove infrastrukture koju smo dobili putem fonda s kojim imamo doista kvalitetnu suradnju, dodatno ćemo omogućiti svim našim građanima da odvajaju otpad. To u konačnici treba značiti manji pritisak na sam Kaštijun u smislu obrade, ali i stimulacija svim onima koji se odgovorno ponašaju prema okolišu da imaju normalno i manje račune za odvoz smeća. Prema tome, infrastruktura postoji, znanje postoji i dobra volja, a sad je na svakome od nas da da svoj maksimum kako bi zaštitili prirodu.